U Sarajevu sada pozdravljam nekadašnjeg koordinatora cijepljenja i direktora za javno zdravstvo u bivšoj Jugoslaviji, doktora Fahrudina Kulenovića. Dobar dan. Dobar dan. Mnogi roditelje, osobito one koji ne cijepe, ali i one koji cijepe svoju djecu, brine u stvari kvaliteta cjepiva. Vi ste stručnjak, pa recite nam koliko su kvalitetna cjepiva koja se koriste danas u BiH i odakle se ona nabavljaju? Prije svega da vam kažem da kad je cjepivo, vakcina protiv zaraznih bolesti za dječju populaciju u pitanju, ona se može naručiti kod 4 ili 5 firmi u svijetu. Veoma se uvažava ta farmaceutska industrija širom svijeta. To je jedno strašno tržište, strašna konkurencija. Ali kad se u pitanju vakcine, treba biti strašno strog. Ja, dok sam to radio, preferirao sam svega 4-5 firmi, ponovit ću. Aventis Pasteur u Parizu, Merck, GlaxoSmithKline Beecham u Londonu i tako druge. Tako da garanciju kvaliteta imate u imenu firme danas. Ja sam Mogu li roditelji u BiH utjecati na to iz koje firme će se nabaviti cjepivo za njihovu djecu? Mogu li oni utjecati na to? Ili za to Mogu. Odlučuje država? Prije, dok sam ja radio, bila je komisija, tenderska komisija za nabavku vakcina. Firme su konkursale i ta komisija je odlučivala. Ja sam 2002. otišao poslom u Skoplje i tad se desila nekoliko slučajeva nesretnih kod vakcinisanja. To se jako zloupotrebljavalo u medijima. Tako da se taj ogranak svjetskog antivakcinalnog lobija, tako bih rekao, proširio i kod nas. Kod nas se stvorilo jedno društvo za zaštitu djece na tom planu, kome ja, kako su godine prolaze, sve više vjerujem. Počeli su spektakularno i nestručno, ali kasnije su je izoštravali. Sad može im se vjerovati da rade ono za šta se bore. Međutim, roditelja, doktore, brinu kombinirana cjepiva, brine ih sve gušći kalendar cijepljenja. Imaju niz zabrinutosti roditelji koji ne žele ili koje je strah cijepiti svoju djecu. Koji sustav cijepljenja bi vi preporučili, na što bi nekako preporučili da se pripazi? Ja sam uglavnom poštivao i kalendar i preporuke Svjetske zdravstvene organizacije. Tu se ne može pogriješiti, tu nema mjesta mafiji o kojoj se često govori u farmaceutskom tržištu. I mi smo u svoje vrijeme uvijek usklađivali naš kalendar sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom. Mislim da je mjesto i vrijeme da vam kažem da smo mi, doživivši agresiju na BiH i Sarajevo, ušli u te nesretne godine sa jednim od najvećih postotaka pokrivenosti djece vakcinama protiv zaraznih bolesti. Imali smo skoro svaku vakcinu pokrivenost preko 90%, a one glavne između 95% i 99%. To je postotak za koji Svjetska zdravstvena organizacija kaže da je poželjan i optimalan. Prekidom dotura lijekova u Sarajevu, nestankom struje, vode, energenata, prekinu se i dolaza vakcina i manje našom zaslugom mojih saradnika, mene i kuće u kojoj sam radio, a više tokom istorije, jer nismo imali vakcine, dobili smo manju pokrivenost djece vakcinama protiv zaraznih bolesti. Veći je li porastao broj tada broj oboljelih? Molim? Je li porastao sa tim manjim procentom? Znatno je porastao broj. Kad bude prilika, ja ću vam iznijeti te tabele u kojima se vidi veliki broj zaraza. Poslije toga UNICEF uskočio u pomoć, dotura nam vakcine. Mi smo ponovo vakcinisali skoro kao u mirno vrijeme. Dobili smo pokrivenost od 80 i 90%. Zarazne bolesti su pale na tablice najčešćih oboljenja. Tako da mi u Sarajevu, moja kuća, moji saradnici i ja, eto tako da kažem, imamo najveća iskustva na svijetu sa primjenom i efektom vakcina. Bojite li se da bi se to zbog sve manje procijepljenosti djece moglo ponoviti, porast tih bolesti? Može. Ima li i jedan dio zabrinutosti roditelja koji se protive cijepljenju koji bi vi mogli podržati? Imaju li i jedan argument koji prema vama, da tako kažemo, drži vodu? Nema ni jedan. Razumijem strah za dijete, razumijem sve. Međutim, uvijek postoji rizik u životu. Sad ću ja malo protiv vas u medijima, nemojte mi zamjeriti. Ali zamislite kad bismo registrovali broj
poginulih u aviosaobraćaju i željezničkim nesrećama i da to stalno tutkamo na prve strane vijesti, bilo bi to strašna antipropaganda letova i putovanja. Ne treba koristiti, ima nesreća. Nijedna vakcina nije 100% sigurna. Međutim, unatoč tome, mnogo je veća korist od vakcinisanja, mnogo bi veća šteta bila bez vakcinacija, kakve bi zarazne bolesti dobile zamah u tom slučaju. To je dokazano i u Sarajevu. Doktore Kulenović, za kraj još da vas pitam, vidjeli smo počeo je rasti i broj prekršajnih prijava. Kako se odnositi prema roditeljima koji ne cijepe svoju djecu, a kako prema necijepljenoj djeci? Djeca nisu ništa kriva, to je sigurno. Ja ću vam kazati, odgovorit ću to jednim primjerom iz moje prakse. 1971. godine, kad je bila ona nesretna variola vera, pa smo nepotrebno vakcinisali cijelu Jugoslaviju, tad sam ja utvrdio da su godišta od 1900. kako je bio moj otac rahmetli, do 1918. 100% obuhvat, jer je bila Austro-Ugarska koja je propisala žestoke kazne za nevakcinisanje. Niko se nije usudio da prekrši, to je bilo mnogo novca za platiti. 71. godinu smo ustanovili da djeca tih ljudi i njihovi unuci su jako slabo vakcinisani. Od svih nevakcinisanih 90% je bilo djeca intelektualaca, a preko 90% djeca ljekara. Mislim da sam sve rekao. Moraju biti žestoke sankcije za roditelje djece koji se protive vakcinisanju. Hvala vam puno na sudjelovanju u programu Al Jazeera Balkan. S nama je bio dr. Fahrudin Kulenović. Živjeli.